Evo, s obzirom da je Krešo puno toga već rekao, ja mislim da meni ovo čuto ne treba, da vi mene čujete bolje mjesto, da ipak metne mikrofon. Krešo mi je zapravo sve već rekao što sam ja trebala reći. Naime, evo prvo sve lijepo pozdravljam, dobar večer svima. Nadam se da ste još uvijek budni s obzirom da posle je obično ovo vrijeme kada ljudi pomalo kunjaju. Ja ovdje zapravo sam došla ispred Ženske fronte za radna i socijalna prava. To je jedna neformalna organizacija zapravo koja je osnovana na inicijativu ženskih sindikalnih grupa, znači odbora žena NHS-a, ženske sekcije SSSH i koordinacije žena HUS-a, a zapravo inicijativa je bila i poziv je bio upućen svim ženskim organizacijama i udrugama za zaštitu ljudskih prava, a sve to je bilo vezano upravo uz ove izmjene i zapravo predstojeće promjene radnog, mirovinskog i socijalnog zakonodavstva, ali i svih ostalih zakona koji svi smo svjedoci da se donose i zapravo nismo niti svjesni koliko će dalekosežne posljedice ti zakoni na nas djelovati. Žensku frontu, ja moram reći, to je jedan vrlo velik, čine vrlo velike organizacije civilnog društva, ja ću ih ovdje sada nabrojati s obzirom da ne bi slučajno nekoga izostavila pa da ne bi bilo problema. Znači, uz ove tri ženske sindikalne grupe, to su Autonomna ženska kuća Zagreb, BaBe, BRID, Centar za ženske studije, CESI, zatim Feministički front, Inicijativa za rad Spremne, K-zona, Vox Femini, Kontra, Mlade antifašistkinje Zagreba, Mreža mladih Hrvatske, ROSA, zatim Sindikat trgovine Hrvatske, Sindikat umirovljenika Hrvatske, Udruga Mobbing, Ženska mreža Hrvatske i Ženska soba. To su sve zapravo udruge civilnog društva koje aktivno sudjeluju u radu Ženske fronte, međutim ima još jako puno udruga koje nam zapravo daju potporu u trenucima kada od njih zatražimo da se aktivno uključe u neke naše akcije koje imamo. Znači, ono zbog čega smo se našli bilo je upravo to da se aktivno uključimo u raspravu oko donošenja zakona o radu, te smo sukladno tome uputili niz primjedbi i prijedloga na donošenje istoga, smatrajući osobito opasnim fleksibilizaciju radnog zakonodavstva koja se donosi bez ikakvih stručnih analiza, znači koje bi zapravo ukazivale da su one nužnost i da su te promjene nužne. Zato je Ženska fronta i bila uputila jedan zapravo poziv ili jednu zamolbu ministru rada i mirovinskog sustava za monitoring da bi zapravo prisustvovali, ne sudjelovali, nego prisustvovali i promatrale pregovore vezane za donošenje zakona o radu, međutim ministar je naš zahtjev odbio, naglašavajući da su i socijalni partneri bili isto tako protiv toga i da nema potrebe da mi promatramo pregovore, a mi smo zapravo željeli promatrati pregovore upravo vezano za pitanja koja će se odnositi na ženski dio radništva. Mišljenja smo da će fleksibilizacija tržišta rada prema dostupnim pokazateljima zapravo najviše pogoditi žene. To je zapravo već Krešo i rekao. Zapravo promoviranjem nesigurnih oblika rada žene će se naći u ekonomskoj nesigurnosti i ovisnosti što će zapravo pogodovati ekonomskom nasilju. Mi znamo da žene čine 53% nezaposlene populacije, a ako uzmemo da one žene koje rade zapravo rade u potplaćenim poslovima, znamo što nam to znači. Znamo da su diskriminirane i da su diskriminirane kada dolaze na posao, na razgovore za posao, da isto tako imaju uznemiravanja na radnom mjestu. U sve to one snose i teret brige oko djece, oko starijih i nemoćnih. I zapravo čini mi se da ovaj zakon će zapravo dovesti do feminizacije siromaštva. Ono što smo mi kao fronta pokušali zapravo ukazati, to su upravo ovaj nesigurni oblici rada, a to je rad na određeno radno vrijeme, zatim agencijski rad i outsourcing, koje zapravo se najviše odnose na žene. Isto tako imamo veliki problem i sa prijedlogom da se žena poslije rodiljnog dopusta da se takvoj ženi ne mora vratiti na isto radno mjesto, nego na neko drugo radno mjesto, ako tog radnog mjesta nema, može joj se dati i otkaz. Sad, ovako, ovo je sad bilo, recimo, uvod, ono što vas, ali ja bi to najrađe vama ispričala kroz jednu našu hrvatsku priču, zapravo kroz jednu našu hrvatsku obitelj,
znači oca, majku i kćer, otac 57 godina, građevinski radnik, firma propala, već je nekoliko godina na burzi, povremeno tu i tamo nađe koji poslić, ali sve su to poslovi na određeno radno vrijeme, prestar je za neki posao, gdje god dođe na posao kažu da je prestar, prema tome postaje sve nezadovoljniji i sve svadljiviji, osjeća se beskorisno. Moj prijedlog, neka se javi na natječaj za predsjednika države, tu očito jedino godine nisu važne. Majka 52 godine, cijeli život je radila u državnoj službi. Zadnjih 12 godina izgubila je 20% na plaći, donošenjem kojekakvih zakona, uredbi, ali svejedno. Posao siguran, kako to kažu, svaki mjesec plaća, kako to kažu, i ona relativno sretna i zadovoljna, iako je plaća samo 70% od prosječne plaće Republike Hrvatske. Ali šta se događa? Odjedanputa se počelo pričati da će se njezin posao dati u outsourcing. Što znači da će ona i njezine 3 kolegice lijepo otići kod privatnika, zadržati još godinu dana, ovisno o tome kako se sindikati dogovore, prava koja su imala i u ovoj firmi, a onda, mislim da smo svi svjesni što slijedi otkaz. I to otkaz bez obrazloženja, jer ga mali poslodavac ne mora po novom prijedlogu niti dati radnici ako daje otkaz. Kćer, 26 godina, završila fakultet sociologije u roku, super student, genijalan, na burzi 2,5 godine, povremeno radi na zamjenama u nekim školicama i uspjela je skucati čak 4 mjeseca radnog staža. 5 godina je u vezi sa dečkom koji ima 28 godina, koji je završio ekonomiju, ali nije mogao naći posao u struci, pa se preko agencije zaposlio u jednom zagrebačkom poduzeću na poslovima srednje stručne spreme. Ono što je Krešo rekao, svaki godinu dana ga prebacuju u neku drugu agenciju da bi mogao dalje nastaviti, raditi, tako već godinama. S tim da ne koristi godišnji odmor jer se boji da će dobiti otkaz. Nema pravo na božićnicu, nema pravo na regres, zapravo osjeća se kao alat za iznajmljivanje. Da bude stvar još ljepša, njegovo poduzeće u koje je iznajmljen, znači on je iznajmljen i unajmljen, ja znam da se stanovi iznajmljuju i unajmljuju, ali da se ljudi tako, da se prema ljudima tako ponašamo, to mi nikako ne sjeda. U toj poduzeću u kojem je radio, raspisan je interni natječaj za ekonomistu. Sve uvjete dečko ima, ali šta? Ne može se javiti jer on je radnik agencije. A ovo je interni natječaj i on na taj natječaj se ne može javiti. Prema tome, nikom ništa, popapala maca. Iako su u ozbiljnoj vezi već 5 godina, oni uopće ne razmišljaju niti o braku, niti o djeci. Kako da kupe stan, kako da uopće imaju djecu. Kao prvo, ko će im čuvati djecu? Roditelji moraju raditi do 65. godine, ne? Prema tome, nema šanse da bude baka servis, deda servis, to ne postoji. Vrtići su preskupi i prema tome nema šanse da se uopće upuste u nešto tako kao što se zove zasnivanje braka i obitelji. I ovo da vam kažem, ovo nije prvoaprilska šala, ova priča to nije, ovo je nažalost naša zbilja, a ono što je poruka ove vlasti je zapravo ovako. Iz ovog svega što se nama dešava, izvukla sam 2 poruke. Jedna je, radi što duže, a što kraće uživaj u mirovini, to je poruka starima, a mladima je, brzo završite fakultet i što prije zbrišite van, jer ovoj državi zapravo ne trebaju pametni ljudi. Evo, to bi bilo kratko.